Nepovoljne vremenske prilike i naglo zahlađenje ovih dana zahvatilo je cijelu Bosnu i Hercegovinu, što svakako može uticati i na poljoprivrednike, odnosno na poljoprivredne usjeve. Ali koliko tačno će ovo naglo zahlađenje uticati na poljoprivredu na području Tuzle, odnosno Tuzlanskog kantona, saznaćemo ovoga jutra u Poljoprivrednom zavodu Tuzlanskog kantona. U nastavku razgovaramo sa direktorom zavoda, gospodinom Fejzom Begovićem. Dobro vam jutro i hvala na izdvojenom vremenu. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Hvala lijepa. Evo, kako sam malo prije kazala, ovih dana svjedočimo naglom zahlađenju. Jučer smo imali i snježne padavine koje su najavljene i u narednim danima. Pa evo da nam kažete koliko i u kojoj mjeri će zapravo ovo naglo zahlađenje i hladno vrijeme uticati na naše poljoprivrednike, odnosno na poljoprivredne usjeve. Pa ove globalne klimatske promjene u svijetu odraze se i na našu zemlju, također i na naš kanton, i očekivati je ovakve neprilike, ali i prilike između ostalog, jer ove posljednje vremenske neprilike od juče znaju dati i neke pozitivne efekte na oblast poljoprivrede. Pšenica i oblast ratarstva imaće dobit u ovom slučaju, jer će to uveliko dati vlagu zemljištu i pospješće rast i razvoj pojedinih biljnih kultura. Međutim, mi smo se najviše ovdje bojali da će se desiti problem sa voćarskim kulturama koje su baš ovdje primjenjene na našem kantonu. Međutim, juče je snijeg zaobišao i Gradačac i dio Koraja. Tako da, ko je primijenio kvalitetnu agrotehniku i ko je se pridržavao agrotehničkih mjera, neće imati lomova grana i neće imati tih velikih posljedica na svoje voćnjake. Negativni, naravno. Međutim, očekivati je, danas evo već imamo ljepši dan, očekivati je da će se razvoj i rast svih kultura u poljoprivredi moći nastaviti razvijati bez velikih posljedica po poljoprivrednike i po njihove kulture. Mišljenja sam da ovaj val hladnog talasa i niskih temperatura nije ugrozio uveliko poljoprivredne kulture, jer je se kretao do 0 stepeni. Nije bilo minusa. Tako je. Pčele su malo zastale sa svojim aktivnostima i one će izaći ponovo na svojih 12 stepeni čim se pojavi temperatura i nastavit će svoje aktivnosti u prirodi. Mislim da i u pčelarskoj proizvodnji neće biti velikog šoka, međutim, znamo kako je bagrem je krenulo prije na mjesec dana, livada je krenula puno ranije nego prijašnjih i prijateljnih godina, tako da ti poremećaji su takvi i mi se na njih moramo početi navikavati. Mi moramo shvatiti i zaboraviti uzgoje pojedinih kultura, kako voćarski, tako i, da kažem, i ratarski, da zaboravimo uzgoj na otvorenom i morat ćemo se svi uveliko prilagoditi proizvodnji kako voćarski, tako i povrtlarski kultura u zatvorenom prostoru, u staklenicima i u plastenicima. Turska, evo, danas živi sa takvom proizvodnjom u stakleniku i u plasteniku, a mi pokušavamo da radimo nešto na otvorenom. Dolazi što je rizik? Što je veliki rizik. Da bi smo izbjegli rizike, imali kvalitetnu dobit i profit i zdravu hranu na našem kantonu, moramo se okrenuti ulaganjima u stakleničku i plasteničku proizvodnju u zatvorenom. Znači, s obzirom na padavine i snije koje smo, evo, kako sam kazala, imali jučer, ali evo i najavljuju ih i narednih dana, prije toga imali smo dug period visokih temperatura za ovaj period u godini. S druge strane, ne valja ni to, jeli, za usjeve, tako da možda je i dobro došlo, jeli, što su ove padavine bile. Mišljenja sam da će ova vlaga biti veliki dar za svaku biljku i da će doprinijeti boljem razvoju svih poljoprivrednih kultura koje su sasijane u ovom periodu. Ljudi su shvatili da je skupoća na tržištu uradila to da će se mnogi ljudi okrenuti svojoj vlastitoj proizvodnji. Ja to podržavam i svako mi preporučio svih građana ovog kantona da bilo gdje, na bilo kojoj livadi, parceli, kod svog djeda, svog oca, svoje majke, čak i moji povratnici u Podrinje i ljudi koji žive iz Podrinja ovdje, da se vrate na svoja ognjišta, da rekultivišu svoje livade, svoje voćnjake, jer dolazi period jako, jako skupe hrane. Mislim da ćemo u narednih 8 do 10 godina imati luksuz kupiti kilogram
voća i kilogram povrća na našim prijacima. Čini mi se da je i sada luksus. Recite mi, što se tiče mraza, ukoliko bude mraza, bit će većih i posljedica? Naravno, očekivati je da posljedica od mraza je velika, međutim imamo i preventive. Preporučio bi isto jednu bar ovako lajčku i preporuku našim proizvođačima koji imaju voćnjake od 5 do 10 duluma ili 100 hektara, nije bitno, da mogu malo reagirati ako vide sada ove vremenske prognoze na tim medijima, na internetu, da u večernjim satima izađu u svoje voćnjake i da zapale bar jednu vatru, plast, mali sjena ili da zapale jednu staru gumu, da samo se taj voćnjak nadimi, posljedice mraza će biti 90% manje nego što je bile. To je jeftin zahvat i vrlo praktičan. Međutim, mogu raditi orošavanja pomoću vode, kupanje voćnjaka uoči toga mraza i sa sigurnošću će spriječiti posljedice po taj voćnjak. Da, dobar savjet. Što se tiče proljetne sjetve, da se i nje dotaknemo, šta je evo trenutno u toku? Mnogi poljoprivredni proizvođači na terenu su čekali kap kiše da nam dođe da bi izašli u svoje livade, jer je bilo, vjerujte, nemoguće raditi u tim livadama koliko je zemlja bila suha i koliko je bilo teško zaoravati parcele i praviti brazde. Ova vlaga će sigurno olakšati tim proizvođačima da lakše i brže i kvalitetnije uđu u svoje parcele i da naprave nove braze za 24 godine. Da, kako bi bila uspješna svakako. Naravno, proljetna sjetva. Naša vlada je i ove godine zaista uradila ogroman posao. Obezbijedili su 13 miliona konvertibilnih maraka za poticaj, što je jedna od kažem, rekordnih godina. I pored, to je samo sa kantona, imamo i federalni poticaj, koji je također ove godine veliki i čekamo još dodatnih sredstava iz rebalansa budžeta, kako kantonalnog, tako i federalnog. I mislim da imamo jednu malo svjetliju budućnost, međutim, trebamo se okrenuti malo i struci, malo i nauci u oblast svih poljoprivrednih proizvodnji i više moramo shvatiti da je davno prošlo vrijeme da se samo sjeme posadi i čeka plod. Mora se puno toga uložiti da bi smo imali veće prihode i veći financijski efekat od sve poljoprivrede. Znači vi, a tako naravno i poljoprivrednici, ove godine ste zadovoljniji poticajima, kako federalnim, tako i kantonalnim. Pa naši proizvođači uvijek očekuju više, što i očekivati, što je normalno. Međutim, ja sam mišljen da je ova vlada zaista uradila veliki posao i da su to sredstva koja je ležu na račune, da to nisu nikakva sredstva koja se daju kroz neku robu ili kroz sjeme, nego se daje živi novac. I mislim da 13 miliona na ovakvom malom prostoru može dati veliki efekat. Samo ako se kvalitetno usmjeri i ako se kvalitetno da u prave ruke. Koliko je trenutno poljoprivrednika, registrovanih poljoprivrednika na području našeg kantona? Mi ovdje različite oblasti poticaja i različite RPG-ove registre naših poljoprivrednih proizvođača. Imamo već 7.500, od 6.800 do 7.500 već mliječnih farmera koji grla, koji već na našem kantonu povećavaju proizvodnju i bore se da dobijemo i mi naše mlijeko koje ćemo moći plasirati na našem tržištu i tu je dobra proizvodnja. Od ovih ratarskih kultura otprilike smo na nivou prošle godine, možda jedno 5-8% više, ali u principu smo zadovoljni razvojem jer moramo shvatiti da je mnogo našeg stanovništva napustilo. Naša sela, naša gazdinstva otišli su trbuhom za kruhom na zapad, ali evo na sreću imamo već neke informacije sa nekih opština koje su se bavile poljoprivredom, da se ti mladi vraćaju iz inostranstva, što mi je jako drago. Mišljenja sam da će mnogi mladi ljudi naći svoj hljeb u oblasti poljoprivrede, sa sigurnošću to tvrdim, jer će sve manje biti ti proizvoda na tržištu i sve će biti skuplji. Da, svijet se mijenja u svakom slučaju. Evo još na kraju našeg razgovora, šta je trenutno aktuelno u Poljoprivrednom zavodu i koji su ovo planovi za neki naredni period? Pa mi smo ovdje sada stvorili jedan preduslov za jedan malo kvalitetniji terijenski nadzor svih naših poljoprivrednih proizvođača i ciljem je da taj novac koji je država dala, koji je kanton obezbijedio i naša vlada i naše ministarstvo, se da u prave ruke. Bilo je tu mnogo što prije u tim nekim davanjima,
ove godine se čini sve po nalogu i premijera i ministra da taj novac koji je obezbeđen dođe u prave ruke. Ljudi su na terenu svo vrijeme, neprekidno nadzorišu i upozoravam sve poljoprivredne proizvođače sa kantona da se ozbilje i da više ne mogu prikazivati neke svoje lažne papire za lažne poticaje. Uvodimo red i želja nam je da svaki poljoprivredni proizvođač koji se zaista bavi poljoprivrednom proizvodnjom svoj novac dobije u mnogo većem iznosu eliminacijom tih ljudi koji su vršljali i činili neka loša djela od tih sredstava. Da. Evo, hvala vam na izdvojenom vremenu. Mi ćemo naravno, evo kako smo i do sada, pratiti rad Poljoprivrednog zavoda kantonalnog i dalje. Hvala vam, uvijek ste nam dobro došli i mi smo tu nosili svim građanima i običnim građanima koji se ne žele baviti poljoprivredom u profesionalnom smislu, mogu raditi nešto amaterski. U svaku doba dana mogu doći u ovaj zavod, dobiti stručni savjet i podršku svih inženjera i svi oblasti poljoprivrede u ovoj kući. Što je najbitnije, vrata su otvorena, samo je evo potrebno da je tu želja, jeli, za nešto stvoriti, posaditi i uzgojiti. Ovdje rade ljudi sa dugogodišnjim radnim iskustvom i to su zaista jedni virtuozi i profesionalci koje treba iskoristiti u svakom slučaju da doprinesu razvoju poljoprivrede na kantonu Tuzla. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu.